Aman. Ako ti dođem onako, samo malo, da ti srce zazebe, taman toliko da me se prisjetiš. Stanem i pogledam te u oči. Hoćeš li me zagrliti? Ni prečvrsto kako se grli prijatelj, ni nježno kako se grle ljubavi. Samo onako, taman. Ako stanem i pogledam ti u dušu, hoćeš li me poljubiti? Ni zvučno kako se ljube poznati, ni meko kako se ljubi voljena, samo onako, taman. Ako stanem i dotaknem ti sjećanje, hoćeš li me se sjetiti? Ni previše kako se sjećaš dragih, ni premalo kao nevoljenih, samo onako, taman. Znat ću da sam sve ove godine živjela u tebi. Ni previše, ni premalo. Samo onako, taman. Da te boli. Autor stihova Jasmina Maurović iz zbirke Lupi rukama o nebo, čitala Meliha Miljević.